ove godine imamo prijave roditelja odgojitelja, ali otprilike u onoj mjeri koja je to bilo i ranije, najveći dio interesa je za predškolu, s obzirom da je predškola obaveza. Tako da to sam htjela isto reći kao informaciju. Gledajte, što se tiče povećanog interesa iz izlaska iz mjera roditelj-odgojitelj, zato ove aktivnosti i jesu bile sve usmjerene na 22. Mi govorimo o pedagoškoj godini koja počinje u rujnu. Ja ne kažem, ne tvrdim i mislim da je realno da neće biti za 1. rujna ovi povećani kapaciteti, ali bit će tijekom jeseni. I to je to, dakle, oni će se nakon 22. povećavati izgradnjom još novih vrtića, još novih vrtića, još novih vrtića. Tako da mi smo cijelo vrijeme u tom smislu otvoreno komunicirali da sav, kad bi sva djeca iz programa roditelja odgojitelja zatražila upis u vrtić, da to neće biti moguće. Ali da jesmo ostvarili, ako ovo bude, mislim, vidjet ćemo svi zajedno kroz 5-6 mjeseci, ali ovo je vrlo značajno povećanje kapaciteta ove godine.